Aktualni FM na Primorskom radiju. Priliku dajemo mladim fotografima. Ekipa je odlična, svidjela mi se ideja cijela o ove cijele organizacije i cijelog događaja, pogotovo što je nešto novo, nikad nisam susrela sa takvim, niti sam se ikad prijavila na ikakav natječaj, tako da mi prvi put da sudjelujem ovako nečemu. Ovako je bilo prošle godine, a što nas čeka u sljedeća tri dana, saznaćemo uz Dražena Zimu. Dobar dan. O, bog ljudi, bog. Hvala ti, Leno. Nisam sam u studiju, osim Lene, naravno tu je i Filip. Filipe, bog Filipe. Boga. Može to blizu mikrofona, tako, to te ja pitam. Filip je iskustan tip, nema tu uopće priče. Naime, on je organizator ovogodišnjih foto dana mladih. Koliko ono, 46 godina, Filipe, imate, pardon. Koliko, jel? 16 godina. 16 godina, Filip ima. Pa jeste ljudi, on je organizator, ima 16 godina. Reci nam, Filipe, o čemu se radi na ovim fotodanima? Pa fotodani su zamišljeni kao neko trodnevno natjecanje i druženje mladih fotografa do 19 godina zajedno sa modelima. Oni tamo stvaraju, fotografiraju, prolaze neke kulturne, neke radionice na kojima uče o fotografiji i slično i zabavljaju se. To je glavni cilj. A fotodani mladih od sutra na Velomcu Lošinju, projekt su podržale i naši dragi kolege Face Totalnoga. Što mi znači fotografija? Iva Šulentić? Pa zamrznuti pokret, zamrznuto sjećanje. Saša Lozar. Ali volim ona imati neku spontanu fotografiju, ne volim namještene fotografije. I to mi je baš kao jedan isječak iz života, ona dobra fotografija. Da. Jel uspijevaš pored silnih obaveza i to redovno se školovat kako treba? Ide, ide. Treba malo, ima rupa povremeno, ali ide. Filipe, u kojoj si školi? U šumarskoj školi smjer meteorološki tehničar, to je jedini smjer u Hrvatskoj, u Karlovcu. Wow. Ma nemoj, meteorologija, jesi to tako? A prognozu vremena odradit će, dragi, u ovom slučaju kolega Filip. Evo, 20 stupnjeva nam je u Rijeci, slično će biti do kraja dana, sije nam sunce. I tijekom vikenda nastavit će se sunčano vrijeme uz temperature između 20 i 25 stupnjeva. Nešto toplije bit će u gorskom dijelu županije, dok će na obali biti hladnije, to zbog utjecaja mora. Lijepo vrijeme nastavlja se početkom sljedećeg tjedna. Ideš! E, super, bravo. Ali znaš za izreku da fotografija govori 1000 riječi, jel tako? Naravno. To znaš, jel tako? Evo recimo, ja ću ti sad pustiti pjesmu, a ti ćeš mi reći kako bi fotografiju uz pjesmu koju ću ti pustiti, recimo, fotografirao. Može? Spreman? Može, može. Ok, slušaj. Reci kako ti našao fotografiju bi napravio na osnovu ove pjesme. Evo, stvarno, pjesma je zakon. Pa ne znam, neku veselu je ovo fotku, vjerojatno. Nešto konkretnije osim veselu. Ne znam, evo, neki model koji skače od nekud, nemam pojma, evo. U Lonjsko polje? U Lonjsko polje u vodu, da, ono. Može, evo, malo smo Filipa uzeli sad u šegu, što bi se da. Reklo. A slušaj, Filipe, evo sad možda nešto malo drugačije. Ajde. Dakle, pitanje isto, jel da? Bojim se. A, da čujem, Killers is human, nakon Barbie Girl Jakve, kako bi fotografiju snimio? Pa evo ovdje neka malo zbiljnija fotka, ne znam, na primjer, spominjali su ples, pa evo već sam, napravo sam vidio neki plesni par koji pleše u nekoj dvorani velikoj, oni su izdvojeni, evo, klasični, tako nešto. Klasični neki ples? Klasični, klasični, da. Ples.